Bože, u pomoć priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Veđarko sunce zalazi, o svjetlosti ne prolazna, jedinstvo trojstvo blaženo, u srca naša svjetlo sli. Mi ujutro ti pjevamo, mi uvečer te molimo, u nas da smjerno te sa anđelima slavimo, sa ocem skupa sinu mu i tebi duše presveti, nek bude ko što bila je u vijeke slava vječita. Amen. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime gospodnje. Hvalite sluge gospodnje, hvalite ime gospodnje, blagoslovljeno ime gospodnje, sada i do Od istoka sunca do zalaska Hvaljeno bilo ime Gospodnje. Uzišen je Gospodin nad sve narode, slava njegova nebesa nadvisuje. Tko je kao Gospodin, Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda od ozgo, nebo i zemlju, podiže iz prašine uboga, iz gliba vadi siromaha, da ga posadi s prvacima, s prvacima svoga naroda. Nerotkinji daje da u domu stanuje, kao radosna majka djece brojne, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime gospodnje. Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje. Ja vjerujem i kada kažem, nesretan sam veoma. U smetenosti svoje rekoh svaki je čovjek lažac što da uzvratim gospodinu za sve što mi je učinio, uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje, izvršit ću gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim. Dragocjena je u očima gospodnjim smrt pobožnika njegovih. Gospodine, tvoj sam sluga, tvoj sluga, sin službenice tvoje, ti si razriješio okove moje. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalne, ću ime gospodnje, izvršit ću gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim, u predvorima doma gospodnjega, posred tebe Jeruzaleme, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje. Gospodin Isus ponizi sam sebe, zato Bog njega preuzvisi za svagda. Isus Krist, trajni lik Boži, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljeni uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličen čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu, zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati, Isus Krist je gospodin na slavu Boga Oca, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin Isus ponizi sam sebe, zato Bog njega prevozisi za svagda. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. A Bog mira koji po krvi vječnoga saveza od mrtvih izvede velikoga pastira ovaca, gospodina našega Isusa, osposobio vas za svako dobro dijelo da vršite volju njegovu, činio u nama što je njemu milo, po Isu Kristu komu slava u vijeke vijekova. Amen kako su silna dela Tvoja, gospodine, kako su silna dela Tvoja, gospodine, sve si mudro učinio, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako su silna dela Tvoja, gospodine. Tko se god uzvisuje, bit će ponižen, a tko se ponizuje, bit će uzvišen. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, Oceće me evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini sve silni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, Glande napuni dobrima, a bogate otpusti prazne prihvati Izraela slugu svoga kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Tko se god uzvisuje, bit će ponižen, a tko se ponizuje, bit će uzvišen. Kri se smilova gladnome narodu i zanj učini čudesna dijela i ljubav mu iskaza. Spomenjuj se ti dijela, pobožno ga zamolimo. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Gospodine, priznajemo, sva dobročinstva što i danas primismo djelo su tvoje dobrote. Nek se tebi ne vrate bespodna, već nek plod donesu dobrome srcu. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju svjetlo i spasenje svih naroda, čuvaj svjedoke koje si poslao po svem svijetu, raspali u njima oganj svoga duha, pokaži nam gospodine ljubav svoju, daj da se svijet sve više suobličuje Kristu gospodinu, vjeran tebi i tražeći tvoje kraljestvo nek odgovori spremno potrebama našeg vremena, pokaži nam gospodine ljubav svoju, liječniče duše i tijela iz cijeli bolesne, bliz budi umirućima, svojom dobrotom nas obaspi i ojačaj darom ljubavi svoje. Pokaži nam gospodine ljubav svoju. Pokojnike čija su imena upisana u knjizi života pri broji blaženicima. Pokaži nam gospodine ljubav svoju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Sve mogući milosrdni Bože, Tvoja je milost da Ti dostojno i uzorno služimo, daj da bez zapreke težimo za obećanim dobrima. Po gospodinu našem Isu Hristo, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoseljemo gospodina, Bogu hvala.